Išli se skroz do četvrt finala i to iz skupine smrti u kojoj su igrali sa Italijom, Engleskom i Urugvajem. Svi su očekivali da će ispasti, ali tijekom regularnog dijela i produžetaka na penale su izgubili ukupno 4-3. No, to ih je pogurnulo jako visoko na FIFA svjetskoj ljestvici, te su trenutno najbolje rangirana momčad iz utakmice. I mislim da su mnogi zadovoljni načinom na koji igra ta reprezentacija, ali ipak, evo odmah šansa za Kostariku, šansa za 1-0, ali ipak neće biti ništa od ovog udarca. Sivar Ceu Manjos će činiti osovinu te napadačke postave Kostarike. Gamboa ima dosta prostora. Lijepo prosljeđeno prema Ruizu, koji je najbolji strijelac Kostarike u dosadašnjoj fazi za svoju momčad. Uz njega Johnny Acosta, Sergio Borges, Christian Gamboa, Marco Urena i Johan Venegas su zabijali za Kostariku. U momčad pogodka Belfort, Jerome Guerrier i Morris su zabili po jedan dosta skroman učinak što se tiče napada za ovu momčad. Bolaños nema baš puno suigrača prema napred. Odlučio se za ovo proigravanje i nije to uopće bilo loše. Jedan lijep pokušaj Brana Ruiza, ali na kraju kapetan momčadi Kostarike je zalaca definitivno u Kostariki, koja je klasa za sebe, naročito kada uzmemo u obzir ove države iz Kariba, kakvih ima jako puno. Ispokušat će ovdje dupli pas, ništa da ovog proigravanja prema naprijed, tako da će na kraju Stuart Seuss bez problema iskontrolirati tu loptu. Dosta visoka lopta. Bolaños, može biti opasno postavljena lopta i evo nam kornera. Slabije lige nisu za pocijeniti. Lijepa lopta u sredinu, ali uspio je Stuart Seuss istrčati i izbaciti tu loptu van. Tako i treba pobjeda da bi osigurala plasman u taj peti krug kvalifikacija. Evo sada sjajne šanse, ali neće ipak ovdje biti pogotka. Igrali su u Italiji 1990. kada su prošli u osminu finala. No, lijepo ubačena lopta od strane Makarite. A ovo je sada solidan udarac, ali Stuart Seuss ipak na mjestu i na pravog udarca. Čak bi se usudio reći da su bolji udarci bili oni momčadi Haitija. Bolaños. Haiti mora vratiti ovu loptu skroz do Seussa. Ispucavanje za Stuarta Seussa. Mnogi su očekivali da će Haiti u potpunosti svojih napadačkih ambicija. Sada jedan zanimljiv pas
Mihajla Žeroma. Još jednom Ađe. Arko. Nezgodan centar šut, loše očišćeno i na kraju brani to Stuart Seuss. Je napasna, blokiran, nije uspio uzeti zalet Watson i ostaje ipak na kraju priče 0-0. Seuss. Mci. A i upravo ovaj način da igraju polako, da uštopaju malo igru, pokazao se kao Zeus. Da će se rezultati poboljšavati, Haiti nikada kroz svoju povijest nije bio neki veliki faktor u međunarodnom noti nastup za momčad Costa Rica, zabije 6 pogodaka, zna igrati kao napadač, ali puno više ona povučena špica. Vidjet ćemo. Još je nam odlazi ova lopta van. Nezgodna lopta Gamboa i ovdje je umalo Stuart Seuss izašao van 16 terca. Ostao unutra, bilo je jako blizu. Na kraju ispucava on niz teren. Gamboa. Hoće li ovdje biti neke bolje šanse? Matarita lijepo za Ruiza. Ruiz ima dobar kut. Puno prostora ispred sebe. Haiti još uvijek nema pobjedu protiv Costa Rica u posljednjih 7 susreta između ove dvije momčadi. Zadnje punjao Joel Campbell je u igri. Igrač Arsenala na posudbi u Sportingu od ovog tjedna. Igra je jako lijepo još tamo od tog svjetskog prvenstva 2014. pa nadalje za momčad Kostar. Ne, ipak će vratiti tu loptu visoko gore. Oštro Matarita. Božes i nije to bilo baš najzgodnije, ali na kraju bez puno problema. 20 minuta je proteklo u drugom poluvremenu i dalje 0-0. U drugom dijelu baš i nema puno šansi, nešto mrtvija igra. Campbell. Dobar pritisak Campbella, prisilio je Posuna Pierre da to odigra prema natrag. Ovo mora biti faul.
još jedno loše dodavanje. Još jednom je lopta vraćena unatrag. Jerome. Seos. Ih situacija najviše iznuditi kornere. Nekih pravih udaraca baš nije bilo. Može li se ovdje nešto napraviti? Ej, evo sjajnog voleja, evo sjajnog pogotka! Sjemnula je iz nigdje i... Još jednom opasno. Seos u sandvič između tri igrača, naravno da će tu svaki sudac suditi prekršaj. Teus. Božes. Tečnost je u igri. Venegas. Jerome. Campbell. Gamboa, neloša lopta za Venegasa. Venegasa možda može stići do ove lopte, ipak malo prejako i Sjarceus. Mogao je ovo pustiti da ode van. Polako se primičemo kraju utakmice, svega 2 minute u ovom trenutku nas dijele od isteka regularnog dijela. Bit će sigurno 3-4 minute sudačke nadoknade. Vratit će se to natrag sve do Serda Seusa.